Dobar dan, dobro nam došli na ovu našu videokonferenciju za novinare u oči plenarne sjednice koja se sutra i preko sutra održava u Briselu, još jedna u izvanrednim okolnostima i prema nekakvom izvanrednom pravilu. Na početku ovih videokonferencija obično se kaže, pa ćemo to učiniti mi, molimo vas da mikrofone držite ugašenima. Dražen, može staviti možda i ono kratka naša uputstva, slajd, kako bi ova komunikacija bila što uspješnija. Naravno, ponovit ćemo ih i u tijeku same konferencije. Ovo nije format na koji smo inače navikli. Prilagođavamo se okolnostima, ali ako treba tražiti nešto pozitivno u ovom formatu, onda je to činjenica da zapravo lokacija nije presudna. Tako da smo mi danas uspjeli i uspijevamo biti i u Zagrebu, ali isto tako i u Briselu i u Buzetu. I iznimno mi je drago što su s nama zastupnici Karlo Ressler, HDZ Pučani, Tonino Picula, SDP Socijalisti Demokrati i Walter Flego, IDS Renew Europe. Dobro nam došli ovo našu video sastanak. Tema je naravno plenarna konferencija, pa bih ja zapravo zamolila zastupnike da najprije pojedinačno iznesu što oni smatraju najvažnijim izdvojiti iz tog dnevnog reda koji se vrti zapravo oko rasprave i prihvaćanja novog paketa mjera komisije, ali isto tako i rezolucije, dakle stajališta Europskog parlamenta o koordiniranom odgovoru Europe, Europske unije na korona krizu. Nakon toga imat ćemo vremena i dat ćemo prostor i za pitanja novinarima. Počet ćemo od vas, gospodine Ressler, eto i kao izvjestitelj Pučana za budžet, za proračun 2021. Mislim da itekako imate zapravo puno toga za primijetiti i istaknuti vezano uz ovu plenarnu. Izvolite. Dobar dan svima. Lijep pozdrav iz Zadra. Trenutno i kod nas traje zapravo klub zastupnika Europske pučke stranke. Ovo je tjedan u kojem će se po drugi puta u povijesti, dakle, održati plenarna sjednica na daljinu na kojem će u Briselu biti prisutni samo jedan mali broj zastupnika. To svakako otežava održavanje te sjednice, ali ovo je barem prilika da na ovakav digitalan način održimo naše klubove zastupnika, da održimo sve sastanke koliko god je to moguće, ali isto tako i da Europski parlament nastavi funkcionirati i potvrdi i mjere Europske komisije, ali isto tako iznese svoja stajališta koja su ključna u odgovoru europskom za ovu pandemiju, ali isto tako i za negativne gospodarske posljedice koje nam se nažalost događaju. To je zapravo i glavni cilj rezolucije Europskog parlamenta koje će se usvojiti u četvrtak i u petak na glasovanjima i na ovoj plenarnoj sjednici. Jednostavno, danas je jasno da je nemoguće izbjeći te negativne gospodarske posljedice, da je nemoguće izbjeći pad gospodarske aktivnosti, ne samo sada za vrijeme ovih mjera koje su na snazi u svim državama članice Europske unije, nego isto tako i kasnije kada se gospodarstvo bude počelo vraćati u normalu. Zbog svega toga je jasno i da je ovo za cijelu Europsku uniju najveća kriza od njezinog osnivanja, te da je jednostavno ovo na neki način trenutak istine za Europu, trenutak istine zbog toga što je sada potrebna brza akcija, potrebna je konkretna pomoć, potrebna je konkretizirana solidarnost, jer bez obzira što se radi o jednom simetričnom šoku i bez obzira što su sve države članice suočene sa krizom, posljedice su jasno asimetrične i različite države članice, ali isto tako i različiti sektori, bit će pogođeniji od drugih, tako da je to važno uzeti u obzir. To se prije svega odnosi na turizam i to se prije svega odnosi na države članice čije je gospodarstvo u većoj mjeri nego što je to slučaj u prosjeku, su izloženije
kretanjima prije svega u turističkom sektoru. Zbog toga će biti potreban i jedan još snažniji europski odgovor, a ono što je još uvijek, nažalost, nepoznanica je trajanje mjera koje su trenutno aktualne, ali zbog svega toga jasno je da je ovo i prilika za napraviti razliku, za napraviti jednu analizu, jednu inventuru i napraviti distinkciju između onoga što je zaista bitno i onoga što je manje bitno u djelovanju europskih institucija. Malo konkretnije, što se tiče konkretnih dijelova, mislim da će u europskom odgovoru na gospodarsku krizu ključan biti proračun Europske unije, proračun za sljedećih 7 godina, ali isto tako i proračun za 2021. godinu. Treba biti sasvim jasan, proračun neće moći riješiti sve probleme, ali je iznimno važan za uhvatanje jednog zamaha i za jednostavno investiranje u buđenje Europe i buđenje europskog gospodarstva. Ključni cilj u tome treba biti zaštititi radna mjesta, to je ključni cilj i uglavnom nacionalnih mjera država članica. Vidjeli smo i nove osnažene mjere hrvatske vlade. Jasno je da trebamo djelovati zajedno, da su sve ove europske mjere komplementarne i da je potrebno iskoristiti svaki euro iz svih mogućih raspoloživih fondova, instrumenata i programa o kojima se sada uvelike pregovara na razini Europske unije. Osim onoga što je do sada već bilo prezentirano i od strane Europske komisije, traju intenzivni sastanci i u vezi proračuna za 2021. godinu u kojemu sudjelujem kao izvjestitelj za proračun Europske pučke stranke za 2021. godinu. Potreban nam je jedan snažan paket investicija za oporavak. Još se uvijek tek oslikavaju konture kako će zapravo izgledati struktura takve pomoći. Jasno je da uz sve ono što je predloženo, da uz sve ono što ćemo izglasati i na ovoj plenarnoj sjednici još treba uslijediti snažniji i još sveobuhvatniji paket investicija. Mi ćemo se zalagati da što veći dio toga dolazi kroz europski proračun koji je namijenjen za sve države članice, bez obzira što je jedan velik dio instrumenata predviđen samo za države članice eurozone i upravo se i na tom primjeru još jednom vidi kolika je strateška važnost za Hrvatsku ulaska u europsko područje. Rezolucija koju ćemo ovaj tjedan izglasati u Europskom parlamentu predlaže i uspostavljanje Europskog fonda solidarnosti za koronavirus u iznosu od 50 milijardi eura, koji se odnosi na 20 milijardi eura pravoga novca, a još dodatnih 30 milijardi eura povoljnog kreditiranja i zajmova koji bi također bio isprocesuiran kroz taj fond. Ja bih se ovdje možda za sada zaustavio na početku da i drugi kolege mogu predstaviti ono što oni vide kao ključne prioritete, ali samo zaključno vidim svaku europsku mjeru, dakle pregovori oko svakoga od tih instrumenata, sve ono o čemu ćemo glasati ovaj tjedan kao nešto što mora biti komplementarno nacionalnim mjerama, što mora biti komplementarno nacionalnoj i ekonomskoj politici. Hrvatska vlada vodila je u posljednje 3 godine odgovornu fiskalnu politiku, politiku urednih javnih financija, što nam sada daje jednu dobru poziciju i također uz članstvo u Europskoj uniji i što bolje korištenje svega onoga što će nam biti na raspolaganju i što se stavlja na raspolaganju, također i fleksibilizaciju korištenja europskih fondova uz ukidanja potrebe nacionalnog sufinanciranja, daće nam jedan dodatni olakšivač i pokušaj da
napravimo sve kako bismo ublažili ovu krizu koju neće biti moguće izbjeći, ali moramo učiniti sve mobiliziranjem svakoga eura i europskih sredstava da ona ne bude niti jedan tjedan duža nego što je to potrebna i da ne bude dublja nego što je to neizbježno. Hvala puno za početak. Hvala lijepa gospodine Picula, evo vi i vaše razmišljanje o tome što je zapravo presudno vezano za ovu plenarnu sjednicu, a i naravno oporavak Europe kad je reč o korona krizi. Hvala lijepo na ovoj pruženoj prilici da razgovaramo o stvarima koje doista imaju, rekao bih, ne samo važenje za građane Republike Hrvatske, nego prije svega za građane Europske unije. A Hrvatska je već, gotovo sad će biti 7 godina članica Europske unije i mislim da je ovo doista prilika da testiramo i mnoge mehanizme koji bi morali pokazati svoju ozbiljnu relevantnost kako bi pomogli građanima u trenucima kada se sve, zapravo zemlje članice, ali Europska unija sa svim svojim institucijama suočava sa besprimjernim pritiskom i one naprosto moraju dokazati svoju validnost. Pa na ovoj tjednoj izvanrednoj plenarnoj sjednici u travnju pred Europskim parlamentom se nalazi generalna rasprava o rezoluciji koju su podnijela 4 kluba koji djeluju u Europskom parlamentu, a dobili smo evo i obavijest da ćemo se morati izjasniti i o čak 10 prijedloga paketa mjera pomoći Europskoj uniji i europskom susjedstvu u borbi protiv posljedica epidemije koronavirusa. To ipak dokazuje da komisija, vijeće i parlament pomalo hvataju korak i mjere koje se predlažu, koje će biti, nadam se, raspravljene i prihvaćene, će dokazati da Europska unija ovog trenutka izlazi iz one jedne početne, pasivne, nedovoljno aktivne, ako hoćete, faze u jednu proaktivnu fazu suočavanja sa posljedicama pandemije. Dobro znamo da prvoj fazi borbe protiv pandemije. Bilo dosta kritika od strane građana da se Europska unija nigdje ne osjeća. Dovedena je naravno u pitanje i njezina djelotvornost. Pa neki, jasno, oštri kritičari su i zamjerali svrsishodnost unije koja u ovako teškim trenucima ne može neposredno brzo pomoći građanima u ovako ozbiljnim pitanjima. Što sadrži dnevni red, on je vrlo ozbiljan od široko postavljenih izmjena proračuna koji se nota bene za 2020. godinu već i promijenio, mi ćemo onda nastojati prije svega pomoći svim onima koji su neposredno ugroženi zapravo samom pandemijom i morat ću biti računa o tome da pomognemo onima koji građanima na prvoj crti neposredno pomažu, to su svakako medicinski radnici, to su ljudi koji moraju osigurati stabilan lanac opskrbe i medicinskim materijalom, ali jednako tako i hranom. Morat ćemo naravno prije svega pomoći onima koji ostaju bez posla, da li privremeno ili trajno. Morat ćemo se osvrnuti na one koji su u ovoj krizi onemogućeni zbog gubitka posla, da vraćaju kredite. Dakle, riječ je o cijelom nizu mjera koje će Europski parlament, na prijedlog Europske komisije, morati raspraviti i donijeti rješenja. Meni se čini da nema nikakve sumnje da Europska unija pretrpjela određenu reputacijsku štetu, jer bez obzira na naglost izbijanja ove pandemije, bilo je dovoljno znakova da se institucije pripreme. Međutim, pokazalo se naravno da Europska unija u svojoj 70-godišnjoj povijesti izgradnje različitih mehanizama još uvijek u punoj mjeri ostaje zajednica država i da ona nije zajednička država i to je na neki način onemogućava da pod vanjskim naglim šokovima donosi mjere i da se ponaša kao što bi se recimo trebalo ponašati jedna politička zajednica koja je u potpunosti izgrađena i koja može zadovoljiti očekivanja. Nadam se evo da ćemo ući u tu drugu fazu upravo preko mjera koje je predložila Europska komisija i da će zemlje članice i na tragu ove rasprave koja nas čeka prije svega na vijeću Europske unije i Europskom vijeću, da će u buduće daleko većoj mjeri djelovati koherentnije i koordiniranije, jer ukoliko se evo, na
sad dok mi razgovaramo ovdje na ovakav način, upravo odvija i vrlo važna preskonferencija gospođe von der Leyen i Charlesa Michela, predsjednika Europskog vijeća, koji moraju zapravo predstaviti i plan što i kako nakon suzbijanja pandemije koronavirusa, da bi Europska unija mogla što prije sanirati posljedice koje su doista ostavile traga, ne samo na funkcioniranje institucija, nego na percepciji građana o tome koliko je Europska unija svrsishodna u teškim vremenima. Osobno bi doista volio da puno toga bude onda i primijenjeno adekvatno i u hrvatskim okvirima, jer vidjeli smo i prognoze Međunarodnog monetarnog fonda koji govore da će hrvatsko gospodarstvo pasti za velikih 9%. Doista je dobro da smo u Europskoj uniji, šteta što nismo već i u eurozoni, jer bi onda mogli koristiti očito sve izdašniji paket pomoći koji sada već skače nekih 2,5 tisuće milijardi eura kada bi se zapravo zbrojili svi paketi pomoći. Međutim, i ovo što je odvojeno za Hrvatsku zapravo biće nam dobro došlo, jer kao zemlja koja je izrazito ovisi recimo o turističkom sektoru preko kojeg se multiplicira puno toga, morat ćemo se pripremiti na jedan izrazito tegoban, traumatičan period u kojem ćemo morati naravno vraćati život u normalu. Nadam se da ćemo izvući neke od pouka skupa sa svim članicama Europske unije. Jedna od pouka je da su u ovoj krizi puno bolje prošle one političke zajednice, one države koje su zadržale neku vrstu proizvodnje na svom teritoriju, mogućnost pružanja usluga, koje su skratile maksimum zapravo taj put od potrebe prema nekom proizvodu ili usluzi i onome koji ih može omogućiti. Na vidiku je nova europska industrijska strategija koja bi trebala te manjkavosti i otkloniti, ali nadam se da će prije svega prevladati nešto što ova rezolucija konstatira, a to je da ćemo biti koordinirani i solidarni. Jer u ovom slučaju solidarnost nije opcija, solidarnost je i obveza, što jasno stoji u ugovoru o funkcioniranju Europske unije. Nadam se evo da ćemo sutra i preksutra imati dobar rad i da će to biti i značajan korak u pravom smislu oporavljanja europskog gospodarstva, podsticaja optimizmu europskih građana, ali jednako tako i da će to vratiti ipak jedan dio izgubljene vjerodostojnosti Europskoj uniji. Hvala vam lijepa, gospodine Flego, i vaše uvodne riječi za početak prije nego što čujemo pitanje novinara. Je, evo, hvala vam prije svega na organiziranju danas ove videokonferencije uoči plenarne sjednice. Druge u nizu, jel da, koja je u ovim okolnostima ovoga naša realnost postala. Ali ja bi se, ne želeći evo ponavljati što su kolege rekli, vratio na onu posljednju, ajmo reći, klasičnu plenarnu sjednicu, tamo još 10. ožujka, jel da, i pogledati u tih de facto 5 tjedana koliko se toga desilo. I što se sve u stvari desilo kad ovako na miru sad pogledamo unatrag, a što trebamo imati na umu i vis-a-vis ove plenarne koja će biti, jel da, sutra i preksutra, ali i one sljedeće u 5. mjesecu i tako dalje. Dakle, činjenica je da opet je Europska unija djelovala kao vatrogasac. To je činjenica. Što bi rekli neki moji prijatelji, opet u 1. mjesecu nas je iznenadio snijeg. To je isto tako činjenica. Zašto to govorim opet? Pa naravno, ne treba biti jako pametan da se sjetimo kako je izgledalo sa Grčkom, kako je izgledalo sa migrantima, kako je izgledalo, ne znam, oko Brexita i puno drugih stvari iz kojih očito nije se dovoljno pouka izvuklo. I to je isto tako činjenica. Ok, nitko nije mogao biti spreman na nešto ovako, na jednu takvu zbilja krizu bez presedana. No, međutim, puno kritika čujemo svaki dan, nevažno da li ovdje od naših susjeda Talijana ili nekih trećih, da Europa nije promptno reagirala taj prvi, drugi, treći tjedan kad je izbila kriza. Isto tako, dakle, činjenica je da to više se ne može negirati, ali da u svakom teškom trenutku treba vidjeti koja je šansa za poboljšati stvari i da li se možemo na neki način resetirati, da li ta Europa može imati jednu dugoročnu strategiju za post-korona društvo, kako bi ja nazvao vrijeme koje je ispred nas. Što želim reći? Pa želim reći da treba puno stvari naravno promijeniti. Evo, mi upravo sada u ovo vrijeme i na grupi, na Renew grupi, dakle, pričamo o mnogim temama koje očito treba promijeniti da bi Europa bila fleksibilnija,
dereguliranija, decentraliziranija i sve ono dakle što mislim da bi trebala biti zajedno sa državama članicama ako želi biti efikasnija, efektivnija, učinkovitija. Slažem se apsolutno da nisu sve države u istoj situaciji i nisu svi sektori u istoj situaciji. Nažalost, mi kao Hrvatska imamo skoro pa 20% našeg BDP-a koji dolazi iz turizma i to ćemo sasvim sigurno osjetiti ove godine, nažalost vjerovatno i sljedeće. Ali neka nam to svima bude jedno vrijeme za otrežnjenje. Ajmo se otrijezniti, dakle, i idemo pogledati što sve ovih godina nismo radili i u što nismo ulagali. Nevažno da li je to istraživanje i razvoj, da li je to industrija, da li je to mnogo drugih stvari koje smo zapostavili. S druge strane, rekao sam da imamo i neke dobre elemente, a dobri elementi u svakom slučaju, ako smo pametni, je činjenica dakle da je ispred nas VFO, dakle višegodišnji financijski okvir, da su ispred nas u Europi dakle i proračuni i strategije i da oni moraju biti komplementarni sa državama članicama. Što želim reći? Pa želim reći da i mi sami se trebamo jako promijeniti, jer ako želimo, ja sam siguran, ali baš siguran, da možemo promijeniti mnoga naša razmišljanja, djelovanja uz pomoć te iste Europe koja po mom skromnom mišljenju ima premali proračun, pa i to je tema za razgovor, kako godišnji, tako i višegodišnji, možemo onda i svoje promjene doma učiniti puno bržima nego što to trenutno jesu. Primjer je, konkretan primjer ova 3-4 tjedna koji vidimo oko nas da može funkcionirati, sasvim sigurno je digitalizacija, koja evo odjednom na velika vrata je ušla u Hrvatsku, ušla u Europu i nema više povratka na staro. Dakle, ne trebamo sada kada to prođe, za mjesec, dva ili pet, nadam se, mnogo toga zaboraviti i vratiti se na staro, ne, nego nam to treba biti okidač za mnoge promjene. Završit ću dakle sa time kako smatram da Europa je na raskrižju, kako smatram da i Hrvatska je na raskrižju i ova plenarna sjednica je jedna u nizu koja će se sasvim sigurno baviti i financijama i rezolucijama i stvarima koje trebamo učiniti i kroz konferenciju o budućnosti Europe, ali i kroz mnoge druge teme koje su ispred nas, da budemo hrabri, da budemo odlučni i da jednostavno promijenimo neka dosadašnja ponašanja kako bi mogli biti globalni lideri, a ne, evo, kako puno puta, nažalost, svjedočimo neki koji prate neke druge nacije koje su puno fleksibilnije od svih nas, od Europe u cijelosti. Hvala vam lijepa. Ja bih sada prepustila zapravo riječ novinarima, odnosno njihovim pitanjima. Dakle, možete to učiniti na nekoliko načina. Hoćete li mi signalizirati opcijom raise a hand, koju smo pokazali na početku onom uvodnom slajdu, ili preko četa, ili jednostavno otvorite svoj mikrofon i postavite pitanja. Ja mogu pričekati. Imamo li pitanje, kolega? Evo. Pa ću ja zapravo otvoriti mikrofone svih. Sad smo vam na raspolaganju. Ne. Dalibor, tebe vidim, ali te ne čujem. Ti hoćeš postaviti pitanje? Pozdrav svima, jel me čujete sada? Da. Da. Ok, ja sam samo zapravo htio pitati, realno je, to ste ispomenuli, Europska unija je u prvim trenucima ove krize izgledala doista kao da se ništa ne događa. Onda smo vidjeli da se stvari počinju pokretati i imamo i fondove koji kreću i tako dalje. Ako mi možete iz vaše perspektive reći koji bi bili, kako bih to rekao, koji bi bili najkonkretniji načini pomoći koje bi ljudi mogli osjetiti odmah.
ako shvaćate šta hoću reći. Da, dakle, da, koji naravno. Koji su oni najkonkretniji, dakle, da mi sada kao novinari možemo reći, evo, to su sad, da li je to zajednička nabava respiratora koja je krenula, da li su to ovi fondovi gdje će onda države moći, što doduše građani neće direktno osjetiti jer će ići preko države i tako dalje, ali dakle, koji su najkonkretniji načini pomoći koje će ljudi vidjeti odmah? Ako mogu možda krenuti onda ja s odgovorom. Za ovaj prvi dio koji se tiče samog suzbijanja virusa i borbe sa pandemijom, mislim da je tu jedan od najdirektnije pomoći svakako to što ste spomenuli, dakle 4 postupka zajedničke javne nabave na razini Europske unije, pokušaja dogovora sa proizvođačima i dakle nalaska najjeftinije, ali i tako isto najopsežnije opreme, medicinske opreme, svega onoga što je najpotrebnije državama članicama koje su najviše pogođene sa pandemijom. To je po meni nešto što je prvo i što je jako opipljivo. To se odnosi i na Europski centar za krizne situacije, koji je nažalost već u prvim tjednima nakon što je zaprimio zahtjev od Italije, uputio pozive državama članicama da sa svojih zalika pokušaju doprinijeti talijanskom odgovoru i lakšem nalasku maski, ali i ostale medicinske opreme. Nažalost, u tom prvom tjednu izostao je pravi odgovor svih država članica, ali to se sada pokušava promijeniti i jedan od ciljeva i onoga što ćemo izglasati na ovotjednoj plenarnoj sjednici su upravo sredstva za takvu nabavu, ali kažem, što se tiče suzbijanja sa pandemijom, mislim da nema opipljivije pomoći što su neki drugi globalni akteri pokušavali iskoristiti u svojem komuniciranju, a to je dakle vidljiva konkretna pomoć u maskama, respiratorima i svemu onome što će biti jeftinije i što će biti jednostavnije nabaviti sa objedinjenom javnom nabavom na razini Europske unije. Halo? Da? Da li se čujemo? Čujemo. Ukoliko bi mogao neki način i odgovoriti na vaše pitanje, čini mi se da je zapravo jedna od najvećih pomoći koje evropske institucije ovoga trenutka mogu pružiti Hrvatskoj, koja nije članica eurozone, ali je svakako članica Europske unije, je korištenje ovih brzo dizajniranih fondova poput Šura, jeli? Znači programa koji je predvidio čak 100 milijardi eura za očuvanje radnih mjesta, a koji se dizajnirao upravo na temelju pozitivnih iskustava Njemačke, koja je na takav način pomogla zapravo oporavku svog gospodarstva nakon financijske krize od prije 12 godina. Dakle, riječ je o tome da se prije svega sačuvaju radna mjesta na način da se odgovornost podijeli između poslodavca, koji je snažno stimuliran da radnike zadrži, i naravno evropskih fondova koji bi onda trebali tu razliku u visini plaća zapravo na neki način osigurati u vremenima koje dolaze. Izuzetno je važno da je Europska komisija, što je do jučer bilo nezamislivo, snažno fleksibilizirala i pravila za potrošnju doznačenih sredstava u okviru kohezijskog i strukturnih fondova, dakle praktički više nema nekih limita, ukoliko su sredstva ostala neutrošena, znamo je da ih ima dosta. To se sredstva direktno mogu da koristiti za nabavku zaštitne medicinske opreme, svega onoga što je ovoga trenutka potrebno da bi se u zdravstvenim sustavima spašavali ljudski životi. Dakle, ta jedna fleksibilizacija, uz naravno odobravanje onih mjera koje nacionalna vlada predlaže kako bi sačuvala poslovni profil svog gospodarstva, sačuvala radna mjesta, to se sada već događa u komunikaciji između Zagreba i Brisela, to su zapravo neke tri osnovna pravca kretanja u kojima mi možemo vrlo brzo osjetiti intervenciju Europske unije. Pa evo, ako mogu ja nadovezati se dakle, na već sve rečeno,
Apsolutno, dakle, građani će vidjeti upravo ova sredstva, dakle, o kojima smo pričali, o kojima smo i posljednji put na plenarnoj sjednici imali prilike glasati ili hoćemo sutra i preksutra. No mislim, ono što je dugoročno još važnije, što ćemo svi mi osjetiti, da su ovoga dvije teme. Prva, dakle, je činjenica da kad smo ulazili u to, po mom mišljenju, bilo je previše izoliranih otoka ili država članica. Dakle, izoliranih otoka koje su svake donašale, jel da, svoje zakone, koje su zatvarale granice kad im se sviđa ili donosili autonomno neke mjere. Mislim da pri izlazu, dakle, iz tog ovoga sadašnjeg stanja, to se ne smije ponoviti. Treba nam jedna puno, puno koordiniranija akcija, a ne ono, dakle, što smo vidjeli pred mjesec i tjedan dana, i to je nešto što svi naši građani očekuju. Drugo, što mislim da trebamo jednu pouku izvući i ne biti toliko regulirani kao što smo sada. Dakle, nevažno da li je pitanje određenih zakona, da li je pitanje poticanja domaće proizvodnje, na primjer u poljoprivredi, to je nešto što ne treba se odlučivati od negdje, nego svaka država može i treba imati puno više otvorenih ruku kako bi onda pomagala domaću proizvodnju. I treća stvar, naravno da jesu fondovi, i tu ćemo svi imati benefita, ne samo sada, nego barem do 27. A to je upravo, dakle, ova deregulacija, jer evo odjednom vidjelo se poput digitalizacije da se i fondovi mogu pojednostaviti, da ne treba svaki euro vratiti u Bruxelles, već vrlo svrsishodno ga u zemlji u kojoj, jel da, određeni projekt se provodi, on se može do kraja i potrošiti. Mislim da to su tri vrlo, vrlo važne stvari na kojima ćemo sasvim sigurno mi i kao i grupa i ja kao pojedinac inzistirati. Ok, hvala vam lijepa na odgovoru. Hvala vama. Malo sam se stavila na mute. Dakle, ako ima još pitanja, slobodno može na chat dati signal ili jednostavno uključiti mikrofon i postaviti pitanje. Od naših novinara, ne? Dobro, onda ja bih zapravo zaključno dala, ako želite zastupnici nešto dodati, ili smo sve rekli što je vezano uz ovu plenarnu. Čini mi se da smo sve rekli. Hvala vam još jednom. Mislim da je ovo format koji ćemo, nažalost, nešto češće viđati u praksi. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijati i koliko ćemo se brzo uspjeti vratiti onome što zovemo normalni život. Za sada, evo, ono što ja mogu reći s moje strane, želim vam uspješan rad kako god se on odvijao, i taj uspješan rad naravno bit će od koristi svima nama. Hvala vam lijepa na dolasku, na sudjelovanju, i do gledanja i do slušanja.